Udruga 5+ neprofitna je organizacija osnovana 1999. godine. Bavi se promicanjem zdravih životnih izbora među djecom i mladima, a posebno je aktivna na područjima problema ovisnosti, poremećajima u prehrani i edukaciji predškolske i školske djece o zdravim stilovima života. Od brojnih projekata trenutno najaktivniji je projekt Zlatna dolina ili Golden Valley, a nositelj projekta je Udruga 5+. Projekt Golden Valley smo pokrenuli jer smo uvidjeli da bivši ovisnici nakon završenog programa u terapijskim zajednicama vrlo teško dolaze do posla. Nizom aktivnosti i edukacija koje smo provodili tijekom 1,5 dana koliko je u stvari trajao naš projekt, uspjeli smo povećati njihove psihosocijalne, radne, komunikacijske sposobnosti koje će im u budućnosti, po našem mišljenju, uvelike pomoći pri pronalasku posla. Neke od njih, točnije njih 10, smo u sklopu projekta zaposlili u socijalnoj zadruzi 5+, koja je partner u projektu. Inače, sam projekt Golden Valley je financiran iz europskih predpristupnih fondova, točnije iz Europskog socijalnog fonda i ukupna vrijednost mu je 137.000 eura. U stambenoj zajednici koja je smještena u Požeško-slavonskoj županiji u mjestu Novo Zvečevo, od 2009. godine provodi se program rehabilitacije i društvene reintegracije za osobe ovisne o drogama, alkoholu ili kocki. Cilj je poboljšanje pristupa tržištu rada bivšim ovisnicima kroz edukacije, usvajanje novih vještina i psihološku pomoć za nastavak života nakon programa resocijalizacije. Trajanje programa oporavka prilagođeno je individualnom napretku u rehabilitaciji svakog pojedinog korisnika. Zajednica je više obiteljskog karaktera jer kapacitet je 10 korisnika i u takvim uvjetima oni imaju bolje uslove da se više povežu, bolje upoznaju i bolje funkcioniraju kao jedna obitelj nego da je neka institucija u kojoj će oni se onako djelovati ukočeno i neće se moći prepustiti onome čemu trebaju. Ovdje provode jedan bitan dio svog života kada dođu do dna, onda dolaze, javljaju se u stambenu za pomoć i tu počinje njihov oporavak. I znači svi naši napori su uloženi u to da oni dođu do srži svog problema i riješe ga, a isto tako da od polovine njihovog programa radimo i na njihovom znači polaganom otpuštanju iz zajednice, znači sređivanju uvjeta kako bi njihov boravak ovdje zaokružio se, imao smisao i stvorili se preduvjeti za normalan život vani. Da li je to znači sad u ovim okvirima koje imamo, to su neka školovanja, prekvalifikacije koje imaju i pronalaženje zaposlenja ili zaposlenje u našim kapacitetima koji već postoje. Kako bi se postigao konačni cilj projekta Zlatna dolina, korisnicima se pristupa s raznih društvenih, poslovnih i psiholoških aspekata. U sklopu projekta i u suradnji s partnerom IREKOP, prošle godine organiziran je put u Bolonju, gdje su korisnici projekta imali priliku pohađati edukaciju o socijalnom poduzetništvu i radu u terapijskim zajednicama. Stručni tim udruge 5+ educiran je od strane menadžmenta IREKOP-a za menadžere u socijalnom poduzetništvu, a korisnici su imali koristi od projekta u smislu da su sudjelovali u izradi poslovnog plana, u kreiranju vizualnog identiteta i brenda zadruge, zatim u marketinškom planu i strategiji i na kraju su pohađali obuku za rad na strojevima za obradu drveta. Stečena znanja uspješno su primijenili u izradi suvenira i ostalih proizvoda od drveta, koje su uspješno prezentirali na Božićnom sajmu u Požegi. Proizvodnja se odvija u sklopu socijalne zadruge 5+, čija je osnovna djelatnost prerada i obrada drveta, izrada suvenira i namještaja. Proizvodi koje zadruga nudi mogu se vidjeti u tiskanom katalogu kao i na web stranici. Dečki su kroz određene projekte imali priliku naučiti izraditi određene proizvode, baviti se marketingom, znači napraviti kompletnu priču od proizvodnje do prodaje. Učestvovali su i u prodaji tih proizvoda. Tako da na takav način oni postaju znači
zaboravljaju onu sliku čega su bili su destruktivni, uništavali su sve oko sebe, a sada dobijaju jednu drugu dimenziju i dokazuju se sami sebi da su u mogućnosti raditi konstruktivne stvari u svom životu i živjeti od takvih stvari. Dobijaju realnu sliku koliko je potrebno nečega napraviti da bi mogli od toga živjeti. Tako da svi ti programi imaju jako veliki utjecaj na njihovu resocijalizaciju. Zahvaljujući uspješnoj suradnji s HZZO-om, zatvorskim sustavom i partnerima projekta, nakon 18 mjeseci ispunjen je konačni cilj. Zapošljavanje 10 bivših ovisnika na poslovima u zadruzi i poboljšanje kvalitete njihovog života.